Zamislite da imate 35 godina i 10.000 eura koji želite uložiti na rok od 30 godina. Ako investirate uz godišnju kamatu od 4%, s 65 godina imat ćete oko 30.000 eura. Ako investirate u kamatu od 8%, znate li koliko ćete imati nakon 30 godina? Ja sam Ivica Brlić, osnivač i direktor kompanija Finplan, Finplan Consulting i naše Finplan Business Akademije. Ono što volim naglasiti je da nisam rođen u bogatoj obitelji s raskošnim nasljedstvom, da sve što sam stvorio sam sam, sa svojim znanjem, svojom glavom u ovih 20 godina. Prvo što sam pomogao sam obitelji, a danas je to preko 10.000 pojedinaca, obitelji i poduzeća. Kako sam pomogao njima, tako mogu pomoći i vama. Da se vratimo na pitanje od malo prije. Jeste li razmislili? Ako bi ulagali sa 4%, kroz 30 godina imali bi preko 30.000 eura. Ako bi ulagali sa 8, koliko bi to iznosilo? Pa evo, neki ste možda zaključili da bi iznos bio dvostruko, pošto je 8 duplo više od 4, pa bi to bilo oko 60.000 eura, je li tako? Ali nije to točan odgovor. Točan odgovor je preko 100.000 eura. Nije uzalud Albert Einstein rekao da je složena kamata najveća sila u svemiru. Zašto je važno razumjeti ove koncepte? Zato što nam njihovo poznavanje može potpuno preokrenuti financijski naš život i osigurati ljepšu, sigurniju i bogatiju budućnost. Naravno, treba znati gdje ulagati i kakvi su rizici ulaganja, no najveći rizik je zapravo da ne ulažemo i da ništa ne investiramo. I zato naša kompanija Finplan vas može provesti kroz kompletan taj proces. Pozivam vas da se prijavite na sastanak s nama kada i vi želite za sebe i svoju obitelj osigurati najbolju moguću financijsku budućnost. Mi znamo kako doći do ovih prinosa od 8% i više. I znate koja je vijest najbolja? Najbolja vijest je da sastanak s nama, s našim stručnjacima je besplatan. Znači, inicijalni sastanak je potpuno besplatan. Znači, možete nam se javiti bez ikakvih obaveza. Sad je pitanje gdje i kako ostvariti prinos od 8% godišnje. Pa evo, jedan od načina ulaganja jesu plemenite kovine. Ne znam koliko ste upoznati sa kupnjom fizičkog zlata i srebra, ali evo recimo na primjer srebro, odnosno zlato u zadnjih 15 godina raste preko 8% godišnje. U proteklih godinu dana zlato je poraslo preko 20%, a u zadnjih 5 godina preko 70%. Da bi stvar bila još bolja, mi kao kompanija omogućavamo vam kupiti plemenitu kovinu direktno od kovnica. To znači vaše zlatne pločice možete odnijeti doma i pratiti kako njim svake godine raste vrijednost. Evo, unca zlata prošlo ljeto koštala je oko 1700 eura, danas košta preko 2200 eura. Postoji još jedna sjajna vijest. Osim ulaganja u plemenite kovine, moguće je ulagati u nekoliko različitih investicijskih fondova i dodatno disperzirati svoja ulaganja po cijelom svijetu, gdje evo recimo neki od investicijskih fondova prošlu godinu su imali prinose preko 20%. Naravno da svako ulaganje podrazumijeva jedan rizik i zato je potrebno se savjetovati i konzultirati. Možete se konzultirati sa nama, s našim stručnjacima, gdje ćemo napraviti financijski plan da vi vidite koje opcije na tržištu postoje, da vi možete donijeti kvalitetne, educirane odluke za sebe i svoju budućnost. Da, moguće je ostvarivati ovakve prinose, stvarne mogućnosti jesu na tržištu, a kad usporedimo
kamate u bankama koje su oko 2 do 3%, svakako se isplati educirati i informirati o ovome. Zato vas pozivam da se prijavite na individualan free sastanak, free konzultacije, ponavljam besplatne, gdje ćemo napraviti plan za vas, za vašu obitelj i gdje zapravo vi nakon tog sastanka možete promijeniti život sebi, svojoj obitelji, imati jednu sigurnu financijsku budućnost.